Kad si komičar, možeš se raditi, možeš se gledati počešati sa mikrofonom. A? Ovo još nisi vidjela. Mogu nas da priča cijelo ovo radim. Da. Evo, gdje je bio? Da, ja sam gdje je bio. Pa, a je, sad sam te prepoznao. Jer... Doduše, ne znam zašto si ga gurla u šupak, ali nam je...